Vezu čovjeka i prirode nemoguće prekinuti, osim ako se jedno i drugo ne pretvori u ono što ne bi smjelo biti. Prirodu opustošiti i uništiti, a čovjeka odgojiti da postane nakaza. Upravo ovo valja spriječiti, time da se pokaže pravi put, jer jedna legenda je još živa. Naš zajednički neprijatelj je napredak kroz civilizaciju, koja uništava prirodu gdje čovjek liječi svoju dušu, da bi ga činila bolesnim, prekidajući njegovu prastaru vezu sa njegovom djedovinom. Ja sam iz Svetog Đurđa, Markovčić Robert, zove me Moko. Možemo li mi sada doista još uvijek preživjeti kao naši stari? Mogu li se barem 5 dana kao civilizirani čovjek nositi sa prirodom? Ili bi postao žrtvom prirodne selekcije? Zato smo odlučili snimati film nad zadnjoj netaknutoj prirodi koja nam je preostala, kako bi shvatili da treba tu posljednju mrvicu Dravske Amazonije zaštititi.